ちへ思う人今せんぴよとバーティアシェイトアピピアなプロバンスパーティーかしたせた言葉が
reći, prije svega vam želim, nadam se da smo dosljedno ispratili jednu tešku godinu. Sa početkom nove organizirali smo, nadam se, jedan dobar, krasan vatromet. Želja mi je da taka bude cijela nova godina, sjajna, blistava. To ćemo vidjeti, ali da ne dužim svima vama, drage Orahovčanke, Orahovčani, gosti koji ste došli s nama i po ovoj zimi, da se opustimo od stare godine i da zajedno dočekamo novu godinu u kojoj vam želim prije svega puno zdravlja, sreće, ljubavi, mira i dobre komunikacije. Naravno, nije loše da se nađe koja kuna u ova teška vremena i koja kuna u džepu. Sretna vam nova godina. Sad bih volio da napravimo izlačenje tombole pa da mi možemo dalje se zabavljati. Ajmo, ajmo. Trebam nekog dragovoljca, neku djevojčicu, ajmo jedna djevojčica koja će izlačiti tombole. Evo, ćeš vam se predstaviti kako da ljudi znaju kojim je bio sretne ruke povodom ove godine. Predstavi se, molim. Marina Jocko. Evo, Marina Jocko. Evo, izvoli. Prvo izvlačimo četvrtu tombolu, to je slika. Molim, pustite malo da ljudi malo vide to, malo promiješaj to, promiješaj malo dozdol. Tako, tako. E. 984. Nek se jel piše neko? Hvala lijepo. Koja je sljedeća nagrada? Digitalni fotoaparat. Izvoli. Malo punije, dozgor, malo dozgor, tako, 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 samo malo... tako, vidiš, malo pa. Evo, reci. 749. 749. Digitalni fotoaparat. Idemo izvlačenje treće nagrade, to je glazbena linija. Koji je to broj? 688. Kako? 688. Hvala lijepo. I sada idemo na televizor. Aj malo izmiješaj, kreni malo to. Da i ovi odozdol imaju malo sreće. Ajde, okreći malo tako. Malo još ti pomiješaj, sauna. Da vidimo. TV. I sada prva nagrada, skuter. Evo malo ću opet promiješati. Tombola je puno, ove godine je stvarno puno prodano. E, 281. Prva nagrada, skuter. Hvala lijepo što ste sudjelovali, što ste kupili u toliko velikom broju tombola.